svaki put na slavnikom Eucharistiju. Hvala Bogu, videći vas sad u ovom trenutku, ovo našoj crkvi, Gospod pozdravlja nas, i poslije mise Eucharistije idemo našim mjestom, na četiri mjesta izborit ćemo čitanje Evanđelja i pokazati da je Isus nazočan zajedno s nama. Ispovijedam se. Bogu svemogućemu, i vama braćo, da sagriješim vrlo mnogo, mišlju, riječju, djelom i propusom. Izazvati ime Gospodine. Uzeti ću čašu
čašu spasenja i zazvati ime Gospodnje. Uzdešu čašu spasenja i zazvati ime Gospodnje. Dragocjena je u očima Gospodnjim smrt pobožnika njegove. Tvoj sam sluga, sin sluškinje tvoje, ti si razmiješio okove moje. Uzdešu čašu spasenja i zazvati ime Gospodnje. Želiću prijeti žrtve zahvalne, zazvaću ime Gospodnje, izvršit ću Gospodinu zavjete svoje pred svih pukom njegovim. Uzdeću čašu spasenja i zazvati ime Gospodnje. Čitanje poslanice pred Rima. Braćo, Hrist se pojavi kao veliki svećenik kući tovara, pa kroz veći i savršeni šator nerukotvoren, koji nije od ovoga stvorenja, ne po krvi jaraca i munaca, nego po svojoj vlastitoj, uđe jednom zauvijek u svetinju i nađe vječno kupljenje. Doista, ako već poškrobe na krv jaraca i munaca i pepeo juničin posvećuje onečišćene, daje tjelesnu čistoću, koliko će više krv Krista, koji po duhu vječnom samoga sebe besprijekorna prinese Bogu, očistiti savjest našu od mrtvih djela na službu Bogu živome. A radi ovoga je posljednji krona saveza, da poznani po smrti za odkupljenje prekršaja i stanu saveza zadobiju obećanje vječne baštine. Riječ Gospodnja. Bogu hvala. Hvala sinu spasitelja, vođu svojih učitelja, pjesmom i potjenim. Uzviši ga iznad svega, nećeš preveć hvala njega, niti kojom pohvalom. Slava, evo velika je, živi kruh što život daje, častit nam je ovaj dan. Kruh što mi kod svetog stola, među 12 apostola, podijeljen i hvala. Pojmo puno, jasno riječi, neka milo krikće riječi, srdaca nam slagan glas. Blagan slavni svetujemo, ustanovu spominjemo, Gospe što je dade spas. Novo kralja stol je ovo, na njem evo janje novo, starom baznom novi grad. Nesta slika toga trena, ispred zbije minus jedna, minut progna slučaj sjaj. Što sam stvori ono veće, Kristo isto tvori treće, do vijeka na spomen svoj. Poučen kako treba, prinosimo dare neba u žrtvi spasonosnoj. Nauke nam svete glase, kruh u tijelo pretvara se, vino u krv Gospodnju. Ne shvaćamo, ne gledamo, ali po jakoj vjer znamo što vam veda biva tu. U dva lika tu se daje silne stvari kojima je tek vanština razlikom. Tijelo hrana, krv je piće, Kristovo je ipak biće, sve pod njenom prilikom. Kada primaš, ne bio, ne biš kakvo cilj, se predaje. Jelo jedan, jelo 300, svaki prima svega Krista, niti ga jelo nestaje. Dobar, opak, blaguju ga, kog je ipak svakog druga, život ili smrtni brak. Smrt je zlima, dobri piće, gledaj, isti kruh i piće, plod toliko nejednak. Kad je tajna razlomljena, znaj da čest joj odjeljena, to cijelina vrijedi njena, jer u svakoj svoj je dar. Nije mijenja što pri tome, stas i stanje sakri tome. Prilike se samo love, ne trga se sama stvar. Pa će ostaje od hrane,
putnici se njome hrane, to je kruh za odabrane, ne daje se svijetu zlo. Da davno je spominjanje, izrekovo žrtvovanje, izraelsko vazmaljanje, mana, hrana, pustinjo. Dobar pastir, pravo jelo, smiruj nam se, jadne bijelo, daj nam hranu, svoje tijelo, brani, vodi, stazo cijelo, strani žiča blaženo. Silu Bože, što nam jesti, na zemaljskoj daješ cesti, daj nam gore s tobom svijesti, među svijetje i na svijesti, u nebo od steba, sola svog. Amen, aleluja. Aleluja, aleluja, aleluja. Ja sam kup živi koji s neba je sišao, koji gospodin ko bude jeo do kruha živjet će ne uvijek. Onda postali se prema i imali smo
najljepši, hvalospjev, hvalim silom spavića, gdje sveti Toma je to, znate još koju je pjesmu spjeo? Klanjam ti se smijeno, to je sveti Toma iskrivo, i ovu pjesmu hvalim, hvalim silom spasitelja, među mnogim riječima anđelske eto hrane, putite se njome hrane, to je kruh za pobavrane, ne daje se svijetu zlom. Davno mu je spominjanje Izakovo učestvovanje, izraelsko pasma janja, janje mana hrana pustinje. Dobar pasti hrano i jelo, pjevačom pjesmu gospodin pasti u ovoj procesiji. Smilo nam se janje, Kijelo, daj nam hranu svoje, Kijelo, brani bodli stavu, Kijelo, strani žića blaženoga, silu mi Bože, što nam jesi, na zemaljskoj daješ cesti, daj nam gore s tobom sjesti, među svece, ti nas vjesti u nebu, kod stola svog, amen. Aleluja. Tijeko ste to sve slušali, molim. Ja ću vam govoriti o slavu presvetoga tijela i crkvi koje se dogodilo. U povijesti je to bilo negdje u 12. stoljeću u Liježu. Sveta Julijana, ona je proživjela, to je 13. stoljeće, i nagovorila je crkvu, papu, da se počne slaviti blagdan svetkovina tijela i krvi Kristove. To je bilo najprije uvedeno u Njemačkoj 1253. godine, a Papa Urban IV. Uvodi taj blagdan za cijelu crkvu 1264. godine. U mnogim zemljama vijenici već 14 stoljeća oduševljeno prihvaćaju tijelovsku procesiju, u kojoj se presveto nosi u pokaznici, znamo kako je bila pokaznica. Prva teološka procesija bila je u Kelnu u razmaku od 1274. do 1279. godine. Inače, štovanje presvetoga oltarskog sakramenta razvilo se još u 12. stoljeću, već za vrijeme svetoga Ciprijana među prvima govorio je o eukaristijskom čudu u kojemu se i na vidljiv način događa promjena hostije u Kristovo tijelo i vina u Kristovu krv. U doslovnom smislu, kroz povijest je bilo nekoliko takvih čuda, najpoznatije čudo u Bozen, koje je utjecalo na porast pobožnosti vjernika prema svetoj Eukaristiji. Ta pobožnost je to čudo bilo su razlozi i povod da je crkva 1264. godine ustanovila svetkovinu tijela. Od poznatih sličnih čuda spominju se ona u Sijeni 1330. 1730. kao i ona u Lančanu, kod nas je najpoznatije svjedočanstvo eukaristijskog čuda u pravo odlično sve drago. Idemo mi sad dalje što nam je rekao sveti Ambrozije. Sveti Ambrozije je napisao svojim sakramentima kako može kruh postati tijelo Isusa. Može postati po posvećenju kojim su riječima se izgovorili posvećenika, posvećenik koji posvećuje s riječima gospodina našega Isusa Krista, koja je riječ Isusova. Ona je ista koja je sve stvorila. Gospodin je govorio i nastala zemlja. Gospodin je govorio, pojavila su se mora. Gospodin je govorio, pojavila su se i ništega stvorenja. Ako je dakle tolika snaga u Isusovim riječima da nepostojeće počinje postojati, koliko će više snažnije biti riječ da već postojeće preobrazi u drugom. Isus je riječima, ovo činite mene,
i vino u njegovu osobu i to činiti njemu na spomen. Ovaj čin se dogodio u dvorani posljednje večere ponad Davidova groba, ali kasnije i dvorani primanja dolaska Duha Svetoga, to se ta se dvorana u kojoj se rodila crkva, sad pred tjedan i po dva dana postavljaju duhove, zove se sakramentom Eukaristije ili sakramentom života budućih pokoljenja. To je sakrament svećeničkog reda. Ovim je Isus osigurao svoju trajnu nazočnost u Svetoj crkvi, stoga i ovaj današnji blagdan je jedan poziv svakome kršćaninu vjerniku da ispita svoje ponašanje od odlaska na Svetu Misu, nedjeljom i svetovinom, do načina primanja svete priče, to dobro praćate, ispovijedati i općenito svoga života sa Isusom. Općenito mi bismo morali sve više pažnje posvećivati primanju tijela Kristova, jer smo, ako ne, trenutak pomislimo što znači imati Isusa u sebi, ne možemo nikako ostajati ravnodušni, niti oni koji smo to jedan vjernik može u životu već zaželjati, ako ne biti sa gospodinom Isusom, primiti ga i biti s njime. Svojim životom pokazujemo i sebi i drugima da to ne primajući, odnosno da se na nama ne primijeti, za to nije znak naše slabe i male vjere koliki žele primiti i susresti se sa Svetim Otcom Pavom i koliki radosno. Danas smo u Evanđelju, to je treća strana, da budemo s ovom. Hvala sam se više. Evo da to je. Dakle, iskazati kako častiti svetu Eukaristiju. Sad ću vam praktičnim primjerom pokazati. Kada dođete na svetu pričest, onda ko se pričešćuje na usta, stavi ovako ruke. Ako stavite ovako ruke, kako će vam svećnik staviti postiju u usta? Dakle, znak kad primate postiju na usta je stavio ovako ruke. Jedno je postiče to. Vi na usta ovako ruke držite, ste svakom, kako možete. Vi koji primate na ruku, lijeva ruka, nemojte ovako raširiti, lijeva ruka, ispred vas desna od ispod. Ima toga neka djeca imaju, kaže, ja sam lijeva, a ona druži desna, kam ispava, kaže, druga. Dakle, pravilno, lijeva ruka ispužena, svećnik stavi na ruku u postiju i vi uzmete postiju desna ruka ispod, stavite se svećnikom postiju u usta, naklonite i idete dalje. A što se tiče klanja, ovi što uvode ono dva, tri koraka, pet u redu se klanjaju. Svećenik se pokloni kad podiže tijelo Kristovo i kad podiže presveću krv Kristovu. Vi drugi stojite klečeći i naklonite glavu i nema dodatnih klanjanja, a niti križa. Majstora ne valja, sad gledaj to pokazu na televiziji, ovo mini priče s njima se ovako maše križa i onda šeha, ne znaš šta ide. Se zapamtite. Dolazite, družite ruku, lijevu, jel? Ako vidite, postiju, priče, snite se, ajde, ne, komentirajte. Ovo moram danas reći, danas je to tako i kako štujemo tijelo Kristovo. Jer ne znam, i ne poštimo. Ovo je najveća svetinja u crkvi, kruh postaje tijelo, vino postaje Kristova krv.
Samo to poštivati, bio neki sređenik koji nije vjeru. Da je bio kaži, tako tako da je posjećen. Znak odobravanja je poštivano, vjerujem. Kaže neka gospođa, a ne znači se proti gospođa, a ova neka gospođa kaže, a šta ste vi, krišće? Judošte, vi jedete tijelo Hristovo, pijete krv Hristovu. Ne, ja se u to ne umrajam. Ne želim ja biti ljudožde. Krv žde. Znate što je odgovara svećenik? Gospođo, vi ste bili pod majčinim srcem. Koliko su mi bili mjeseci? Neko mi je 9, 6, 7, 7, hvala Bogu, ova tehnika. I djete se može roditi sa manje mjeseci da bude živo, zdravo. Da vi ste bili ljudožde. Mi ste poslali ono koje uzima redovno hrano. Da. I onda se ona malo bila da je pogriješila i ne napadati svoju svetu vjeru. Nego živjeti svoje svete vjeru. Častiti svete Eukaristije. To znam kad idemo bolesti ljudi stavljaju i roditi. I vi recite, naša dužnost svećenika povići starije bolesti nemoćne. Sveta pričest nije za smrć, nego da imate snagu, budete jaki u bolesti, da vam Bog dade uspješno zdravlje, da možete strpljivo podnositi Bogu koju prihvatite. A sve to ulje, mi to je zovemo bolesti pomazane, pokudnjima, nije da umrijete, nego zovite dok je čovjek bolestan. Ja sam primio 2-3 puta bolestičko pomazanje, osim osobito prije raznih operacija. To je lijepo, moliti se i primiti blagoslov, biti pomazan, da vam Bog dade snagu. Evo, želim vam, braćo i sestre, kako ovo crkvenim svetkovima blagdan, a kako je naš nacionalni hrvatski praznik, neka nam je blagoslovljen Bagdan Presvetoga tijela i krvi Kristove i čestitam nam dan naše države Hrvatske. Jer je jednoga Boga. Oca svemog Bošega, stvoritelja neba i zemlje, svega vidljivoga i nevidljivoga, i uvijenoga gospodina Isusa Hrista, jedinog rođenoga Sina Božjega, rođenog Oca prije svih svjetova, Boga od Boga, svjetlo od svjetla, pravoga Boga od pravoga Boga, rođena nestvorena istom ima s Otcem, o kome je sve stvoreno, koji je radi nas ljudi, radi našega spasenja, sišao s nebesa, i uvjerovio se po Duhu Svetom od Marije Djevice i postao čovjekom, raste također za nas pod Poncijem Pilatom, mučen i pokopan i uskrsnuo treći dan po Svetom Pismu i uzašao na nebo sjedi zdesne Ocu i opet će doći u slavi suditi žive i mrtve i njegovu kraljevstvu neće biti kraja i u Duha Svetoga Gospodina i Životvorca koji izlazi od Oca i Sina koji se srcem i Sinom skupa časti zajedno slavi koji je govorio o prorocima i u jednu svetu katoličku i apostolsku crkvu ispovjedam jedno krštenje za oproštenje grijeha, iščekujem uskrsnuće mrtvih i život budućega vijeka. Amen. Bogu pobjedniku grijeha i svakoga zla spoznanjem iznesimo ove svoje molitve. Amen.
Vrati, Gospodine, svoju crkvu na putu ka svijetu. Daj da vrijednošću tvoje riječi i svjedočanstvom života donosi ljudima svjetlo koje razbija svaku tamu zla. Molimo te. Gospodine, usliši nas. U svojoj mudrosti čuvaj, Gospodine, papu našega Franju, biskupa našega Tomislava i sve pastire crkve. Pomozi im da svojim služenjem promiču ljepotu zajedništva u tvojoj crkvi, molimo te. Gospodine, usliši nas. Gospodine, svima koji trpe, a sve koji se nalaze u tami grijeha, obasjaj svjetom svoga spasenja, molimo te. Gospodine, usliši nas. Čuvaj u nama, Gospodine, dar vjere. Otkloni iz našeg srca sve što ranjava ljepotu zajedništva s Kristom, te budemo dostojni zvati se njegovom braćom i sestrama. Molimo te. Gospodine, usliši nas. Primi, Gospodine, u nebesko blaženstvo sve naše pokojne. Molimo te. Gospodine, usliši nas. To te molimo po Kristu, Gospodine. Amen. Stoga
tebi se klanjamo nebo i zemlja, tebi pjevaju pjesme mnogo, a mi ti sa svim anđelima slavimo te, veličajući te bez prestanka. Sve, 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 Gospodi Bog Sabao, u nas su nebesa i zemlja tvoje slave, Hosana u visini, blagoslovljen koji dolazi u ime Gospodnje, Hosana u visini. Mislim sveti, Gospodine, izvore svake svetosti. Ko može trknu trkne, a ko ne može nakloni glavu kad se podizani posti i kavežan. Tebe zato molim, prosi Duha svoga ko sveti ove darove, da nam postanu tijelo i krv Gospodina našega Isusa Krista. Kad se dragovno predao na muku, on uze kruh, tebi zahvali praznik i dade učenicima svojim govoreći. Uzmite i jedite od ovoga svi, ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako, pošto večeraše uze kaleš, ponovno ti zahvali i dade učenicima svojim govoreći. Uzmite i pijte iz njega svi, ovo je kaleš moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na opuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomenu. Tajna vjere. Tvoju smrt, Gospodine, narješamo, tvoje uskrsnuće slavimo, tvoj slavni dolazak iščekujemo. Slaveći nas bez tvoje smrti, sluča tvojega sina, prinosimo ti, Gospodine, krug života i nade spasenja i zahvaljujemo ti što si nas pozvao da stojimo pred tobom i da ti služimo. Svjetno je molim da nas pričastnike tijela i krvi Kristove Duh Sveti sabere u jednu. Spomeni se naše braće i sestara koji uskoče u nadi uskrsnuća i svi koji preminuše u tvom smilovanju, privedi ih svijetu svoga lica. Molimo te, smiluj se svima, da zabijedimo biti sudionici vječnoga života s blaženom Bogorodicom Djevicom Marijom, s blaženim Josipom, njezinim zapušnikom, blaženim apostolima i svima svetima koji su živjeli u tvojoj ljubavi, da te hvalimo i slavimo po Isusu Hristu, tvome Sinu. U Kristu, iz Krista i u Kristu, tebi Bogu Otcu svemogućemu, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava i u sve vijeke vijekova. Amen. Sposobnostim zapovjedima potrnuti božanskim naukom služimo se moliti Bože naš koji jesi na nebesima, sveti se ime tvoje, dođi kraljevstvo tvoje, budi volja tvoja, kako na nebu tako i na zemlji, kruh naš svaka ti daj nam danas i odpusti nama druge naše, kako bi mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napas, nego izbavi nas od zla. Izbavi nas, molimo, Gospodine, od svih zla, da mi ostavimo mir u naše dane, da s pomoću Tvojega milosrđa budemo svakde i slobodni od grijeha i sigurnosti u nerada, čekajući blaženu nadu dolazak Spasitelja našega Isusa Krista. Jer Tvoje je kraljevstvo i slava i moć u vjekove. Gospodine Isuse Kriste, ti si rekao svojim apostolima, mirom ostavljam, mirom svoj daje. Molimo, ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve, dar joj mir i jedinstvo kako je volja Tvoja, ako živiš i kraljuješ u vjekove njegova. Amen. Gospodin bio od vas da s vama. I s duhom tvojim. Daj vi pružite jednu drugim.
svima koji su pozvani na gozbu Jagančevu. Gospodine, nisam dozvoljena da miđeš otrov moj, nego samo reci riječ i ozdravit će duša moja. Thank you.
Nije da se
Draga braćo i sestre, pokvario se nam onaj razglas, ali zato smo mi to da pročitamo ovako. Ovom svečanom procesijom pronosimo našim mjestom Brodarica sa kamena tijela Kristova da mu iskažemo javno štovanje. U tom i ovom sakramentu među nama je trajno nazočnost tijela Kristova pod prilikama kruha. Klanjamo mu se i zahvaljujemo za dar njegove prisutnosti među nama. A sada poslušajmo riječi Svetog Evanđelja po Ivanu. U ono vrijeme Židovi i stanu mrmljati protiv njega, što je rekao: ja sam kruh koji je s neba sišao. Govoraku: nije li to Isus, sin Josipov? Ne poznajemo li mu oca i majku? Kako sada govori: sišao sam s neba? Isus im odgovori: ne mrmljajte međusobno. Nitko ne može doći k meni ako ga ne povuče otac koji je me poslao, i ja ću ga uskrisiti u posljednji dan. Pisano je u prorocima: svi će biti učenici Božji, ko god čuje od oca i pouči se dolazi k meni, ne da bi tko vidio oca doli onaj koji je kod Boga, on je vidio oca. I zaista, zaista kaže vam, ko vjeruje ima život vječni. Ja sam kruh života, očevi vaši jedoše u pustinji manu i pomriješe. Ovo je kruh koji silazi s neba, da tko god od ovog kruha jede ne umre. Ja sam kruh živi koji s neba je sišao, tko blaguje i jede od ovoga kruha živjeće uvijek. Kruh koji ću ja dati, tijelo je moje za život svijeta. Riječ je Gospodnja. Slava tebi, Kriste. Sad ćete mi dati križ. Možda ti smo jedna druga postavlja suka. Ja kažem po znamenju Svetoga križa, vi ćete reći: oslobodi nas Gospodine. Po znamenju Svetoga križa, oslobodi nas Gospodine. Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Imamo svetu vodu. Da se dostojiš vodove zemlji dati i uzdržati, tebe molimo. Tebe molim, Gospodine. Sliši nas u ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Evo, uputimo se sad u miru dalje. Bože križu, vješe opuskrit, ovdje je
sa zvojnikom ministrom srušen vapije. Rana kao doma ja ti ne vidim, ipak Bogom svojim priznajem te s njim. Daj da vjera moja uvijek živje sja, da se ufam u te, da te ljubim ja. Pomeno smrti, pa sa premio, živi duše škodosti, Evanđelja po Luki. Kada dođe dan besplasnih kruhova u koji je trebalo žrtvovati pasku, posla Isus Petra i Ivana i reče: hajdete, pripravite nam da blagujemo pasku. Kada dođe čas, sjede Isus za stol i apostoli s njim i reče im: svom sam dušom čeznuo u pasku blagovati s vama prije svoje muke. Jer kažem vam, neće više blagovati dok se ona ne završi u kraljevstvu
Božijeg. I uze čašu, zahvali i reče, uzmite je i razdijelite međusobno, jer kaže vam, ne, neće više piti od ovoga roda trcova, dok kraljestvo Božje ne dođe. I uze kruh, zahvali, razlomi i dade im govoreći, ovo je tijelo moje koje se za vas predaje, ovo činite meni na spomen. Tako i čašu posto večeraše, govoreći, ova čaša je novi savez u mojoj krvi koja se za vas prolijeva. Riječ je Gospodnja. Slava tebi, Kriste. O znamenju Svetoga križa, oslobodi nas, Gospodine. Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Amen. Da se dostoj od ove zemlji dati i uzdržati. Te molimo, usliši nas. Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Thank you.
Čitanje poslanice svetoga Pavla apostola Korinčanima. Braćo, ja od Gospodina primih što vam predavo. Gospodin Isus one noći kad je bio predan, uze kruh, zahvali, razlomi i reče: ovo je tijelo moje za vas, ovo činite meni na spomen. Tako i čašu, pošto večeraše, ova čaša je novi savez u mojoj krvi. Ovo činite kad god pijete meni na spomen. Doista, kad god jedete ovaj kruh i pijete čašu smrti Gospodnje, navješćujete dok on ne dođe. Stoga, ko god jede kruh i pije čašu Gospodnju, nedostojno bit će krivac tijela i krvi Gospodnje. Neka se dakle svako ispita, pa tako i od kruha jede i čaše pije. Riječ je Gospodnja. Slava tebi, Kriste. Svećenici Gospodnji, blagosiljajte Gospodina. Svećenici Gospodnji, blagosiljajte Gospodina. Ostajene Gospodin, Bože naš, primiti slavu i čast i moć, jer ti si sve stvorio i tvojom voljom sve postade i bi stvoreno. Svećenici Gospodnji, blagosiljajte Gospodina. Ostajem se uzeti knjigu i otvoriti pečate njezine, jer si bio zaklan i otkupio krvlju svojom za Boga ljude iz svakog plemena i jezika, puka i naroda, i učinio si da ih Bog, Bogu našemu, kraljevstvo i svećenicima i kraljevače na zemlji. Svećenici Gospodnji, blagosiljajte Gospodina. Postojan je zaklan i jaganjac primiti moć i blagoslov i mudrost i snagu i čast i slavu i blagoslov. Svećenici Gospodnji, blagosiljajte Gospodina. Po znamenju svetoga križa, oslobodi nas, Gospodine. U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Da se dostojiš plodove zemlji dati i uzdržati. Uzdre, molimo, usliši nas. I blagoslovići ribare i pomorce u ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Putimo se u miru. Oče naš dobri, u tebi vjerujemo, koji si na nebu, kao i na zemlji. Oh, you.
naših ruku, plod sa naših njiva, kruh za njih vino, Bože i posveti, po svojoj riječi. Za dušu i tijelo, kruh živi s neba, pripravi jelo, za dušu i tijelo, kruh živi s neba. Na vijeke velike i male, duhove naše, što nas tako tište, plavi na srce, a bližnji. Evo se sre. A stalo naprijed gdje se dobro snima. Господин с вами и с духом твоим. Читание Святого Евангелия по Ивану. Слава тебе, Господине. У оно время, когда такое множество видит, да он где нема Иисуса, ни Негови ученика, уйду в лажу и оду у Капарнаум, тражечи Исуса, када га нађоше с ону страну мора, рекоше му учителю, када си овамо дошао. Исус им одговори, заиста, заиста, каже вам, тражите ме, али не с тога што видјесте знамења, него с тога што сте јели од ових духова и наситили сте, радите, али не за храну пропадливу, него за храну која остае за живот вечне. Вечни њу ће вам дати Син човечи, јер њега Отац Бог опечати. Рекоше му такле, што нам је чинити да бисмо радили дјела Божја? Одговорим Исус, дјело је Божје да вјерујете у онога кога је Он послао. Рекоше му онда,
kako ti znamen pa da ti vjerujemo. Koje je tvoje tijelo? Očevi naši blagovaše hranu u pustinji, kao što je pisano, nahrani kruhom nebeskim. Reče im Isus, zaista, zaista kažem vam, nije vam Mojsije dao kruh s neba, nego Otac moj daje vam kruh s neba. Kruh istinski, jer kruh je Božji onaj koji silazi s neba i daje život svijetu. Rekoše na to, Gospodine, daj nam uvijek toga kruha. Reče im Isus, ja sam kruh života. Ko dolazi meni neće gladnjeti, ko vjeruje u mene neće žednjati nikada. Riječ je Gospodnja. Slava tebi, Kriste. Gospodin je pastir moj, zla se ne bojim, jer On je sa mnom. Gospodin je pastir moj, zla se ne bojim, jer On je sa mnom. Gospodin je pastir moj, jučer ja ne otkudjevam, a tvoja nama zeleni. On mi daje odmora. Gospodin je pastir moj, zla se ne bojim, jer On je sa mnom. Razuma pravi, pravi i ne razvoj. Menju svetoga križa oslobodi nas, Gospodine. Oslobodi nas, Gospodine. Blagoslovi pomoce, ljubav, ljubice, Otca i Sina i Duha svetoga. Amen. Da se dostojiš vodove zemlji dati uzdržati, tebe molimo, usliši nas, Gospodine. Sina, Duha svetoga. Amen. Sad idemo u crkvu, zaključni blagoslov. Oh,
Nemoj mene uslikavati! Ja sam zadnja sa crvenim ružama. Mi smo prelijepe, pa nemoj. Nemoj nas, nemoj nas. Ima tamo ljepši. Biće film? Ovo je film? Na jutru. Neki dan sam ti bila do 9-10. Ajme, meni. Oni su ovaj upali, zovu i meni mobitel bila isto masline. E, nisam ga čuo. Ajde, nije bilo Vino, blago, ruža.
Ja mi to se spratio.